Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Nakon uistinu prekrasnog dana jučer, red je da i komentiramo činjenicu da UDBA više ne stanuje na Pantovčaku. Povodom inauguracije prve hrvatske predsjednice, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, večeras u Bujici imamo dva uistinu ugledna gosta, dva novinara koji su sigurno zaslužni jednim dobrim dijelom da je do te promjene u Hrvatskoj došlo. S nama u studiju Bujice je gospodin Milan Ivkošić, politički komentator Večernjeg lista. Gospodine Ivkošiću, dobro vam večer. Dobro večer. S nama je i gospodin Tihomir Dujmović, neovisni analitičar i ugledni publicist. Gospodine Dujmoviću, dobro večer i vam. Poštovane, dobro večer. Gospodin Dujmović je imao sjajnu promociju svoje knjige u Vukovaru, kod vukovarskih fratara u subotu, međutim, cijelu je noć putovao da bi došao na inauguraciju, pa će biti zanimljivo i njega i gospodina Ivkošića, koji su bili na inauguraciji ili bili na Trgu Svetoga Marka, čuti kakvi su njihovi dojmovi, jer na nekim drugim televizijama su to komentirale neke druge osobe, uključujući i gospođu Elizabetu Gojan, o čemu ćemo također govoriti kasnije. Najprije slijedi uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Hrvatice i Hrvati u domovini i svijetu. Svečana prisega prve hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović Hrvatima je nakon punih 15 godina vratila ponos i dostojanstvo. Trg Svetog Marka bio je doslovce nabijen pozitivnim emocijama, što je osjetila i sama predsjednica, koja je u jednom trenutku čak i zaplakala. Išće k tomu perjela budovo. Majstor ceremonije Krešimir Dolenčić dan poslije dočekao je s velikim olakšanjem, ali i zadovoljstvom, jer su Hrvati napokon dobili spektakl kakav zaslužuju i kakav su čekali još od 1997. godine, kada je na istome trgu prisegnuo dr. Franjo Tuđman. Dan je bio lijep. Izvođači, organizacija i produkcija su bili doista na visokoj, visokoj i sjajnoj razini. Bili su svi izvanredni. Politički analitičar Davor Dženero bio je na inauguraciji zajedno s drugim uzvanicima. Naročito ga se dojmio govor predsjednice Grabar-Kitarović. Taj govor vrlo se jasno naslanja na onaj fantastični govor koji je gospođa Grabar-Kitarović motivacijski održala u izbornoj noći nakon prvog kruga izbora. Posebnu zahvalnost iskazujem hrvatskim braniteljima koji su bili... i ostaće zaglavni kamen naše domovine Hrvatske. Osobitu zahvalnost dugujemo prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, predvodniku tog povijesnog pothvata. I utemeljitelju Hrvatske države. U inauguracijskom govoru predsjednica se s posebnom pažnjom obratila Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Vojvodini i iseljeništvu. Koristim prigodu našem iseljeništvu diljem svijeta uputiti posebnu poruku. I vi ste Hrvatska. Mnogi od njih došli su jučer u Zagreb i drago im je što ih predsjednica nije zaboravila. Jedan od njih je i Marko Franović, Hrvat iz Australije, koji je prošao tisuće kilometara da bi pustio suzu na Trgu Svetoga Marka. Doživio sam nešto što sam dugo očekivao i ugodno raspoloženje sam doživio što smo dobili moju drugu predsjednicu iza doktora Franje Tuđmana, jer iza njega nisam imao predsjednika u Hrvatsku. Sada imam drugu. Kada je okupljeno mnoštvo zapjevalo Zovi, samo zovi, prvoj hrvatskoj predsjednici cijeli Trg Svetog Marka obasjalo je sunce. Inauguracija je bila izrazito
lijepo, ukusno, decentno, ne preskromno, ali sa puno samopouzdanja napravljena. Ostavila je izrazito dobar dojam, ostavila je dojam tog novog patriotizma o kojem predsjednica Republike govori. Odjednom je propjevao čak i Ivo Josipović. Nakon dugih 5 godina sjetio se riječi hrvatske himne. Za razliku od bivšeg predsjednika, još kratko aktualni premijer Zoran Milanović s predsjednicom se jedva rukovao i uopće joj nije čestitao. Najbolji komentar ponašanja gospodina Milanovića je izrekla predsjednica Grabar Kitarović. Rekla je da nije primijetila da joj je ovaj čestito. Time je gospodina Milanovića smjestila na pravo mjesto. Da sa Zoranom Milanovićem nešto uistinu nije u redu, vidjelo se i tijekom govora hrvatske predsjednice. Želim zahvaliti i svojim prethodnicima, gospodinu Stjepanu Mesiću i gospodinu Ivi Josipoviću, na njihovom doprinosu izgradnji hrvatske demokracije. Hvala vam. Neću se ustručavati pitati za savjet, jer iz svoje različitosti... hrvatske demokracije. Hvala vam. Neću se ustručavati pitati za savjet, jer iz svoje različitosti... Cijeli inauguracijski spektakl i narod koji iskreno voli svoju predsjednicu toliko su uzrujali Milanovića da jučer čak nije htio davati izjave za medije. Kompletna politička strategija gospodina Milanovića postat će irelevantna i on u ovih nekoliko mjeseci političkog života što mu je preostalo neće više imati što raditi, što učiniti. Dobro raspoloženje milijunima Hrvatica i Hrvata koji su svečano gledali preko televizijskih ekrana nije pokvarila čak niti Radmanova televizija neumjesnim komentarima i neuravnoteženim ispadima projugoslavenski orijentiranih voditelja. Ljudi su dobili svoj urednički zadatak. Žao mi je jako da trenutak kada je predsjednica poljubila zastavu koji je bio vrlo precizno naštelan da kada se dogodi, to je i ona znala, i gardisti i dirigenti, svi skupa, žao mi da to nije pokazano na HRT-u. Vjerujem u te, zemljo moja Hrvatska! Evo, u studiju Bujice je dobro raspoloženje, komentirali su moji gosti već i tijekom priloga i uistinu neka od tih komentara morat ćemo ponoviti. No na početku, evo, gospodine Ivkošiću, bili ste gore. Što kažete na našu predsjednicu? Čujte, ona mene uvijek iznova ugodno iznenadi. Očekujem, kada očekujem da će biti rutinerka, da neće ništa novo reći, da neće... ništa novo u stilu, u konstrukciji misli i rečenice reći, opet me iznenadi. Naime, ja ne znam, može li još itko na ovaj način, spominjali ste doktora Franju Tuđmana, izraziti svoje veliko domoljublje, izraziti svoje veliko visoke zahtjeve prema Srbiji i prema tome da Srbija snosi posljedice rata i svoje agresije, a da se nikome ne zamiri. Mislim, to je nešto što što njoj postaje sada, u čemu ona sada, a čak bi rekao, sve više i više sazrijeva kao državnica. I ja se nadam da će ona cijelog svog mandata zadržati tu razinu ekstremnih rodoljubnih zahtjeva i nezamjeranja bilo kome. Nezamjeranja svakome onome ko, nikome onome ko, ko ima dobru volju da sasluša, ko ima, ko se drži neke političke logike, nekih pravila, nekih načela i tako dalje. Gospodine Dujmoviću, evo, vidjeli smo prilog kolegice Lorene Šafarić
Zapravo smo htjeli pokazati svim drugim televizijama, naročito Radmanovoj televiziji, da se može napraviti prilog i da se ne pokaže Aleksandra Vučića. Da, najprije, ja mislim da je duga mračna noć koja je trajala 15 godina, jučer prestala. Jučer u podne je završila zadnja epizoda, ne Vrdoljakove duge mračne noći, nego realnih 15 mračnih godina u Hrvatskoj. I mislim da bi taj termin trebalo koristiti. Ako se oni usude govoriti o mračnim 90-ima, a to su godine u kojim je stvarana Hrvatska država, onda mislim da je uistinu adekvatan naziv za zadnjih 15 godina dva mandata Stipe Mesića i jedan mandat Ive Josipovića kao duge mračne noći. To se možda ponajbolje vidjelo u govoru, i tu se apsolutno slažem s kolegom, govor je bio besprijekoran, savršeno izbalansiran, ali u onim segmentima u kojima smo se svi veselili i bili ponosni što smo čuli prvi put u 15 godina da smo mi pobjednička strana, država, nacija, kako god hoćete, prvi put u 15 godina smo čuli ponosan glas braniteljima, prvi put u 15 godina čuli smo zahvalu Franji Tuđmanu, prvi put smo čuli Hrvati i Hrvati, da danas ne zovu neodređenim građanama i građankama, i Nino Raspudić je sjajno to posložio. Iz ljevog diskursa ispada kao da su državu 90-ih radili porezni obveznici koji su se slučajno tu našli pa plaćaju porez u istu kasu. To bi bio jedini tretman kad Stipe Mesić kaže oni koji plaćaju poreze, oni trebaju glasati, ovi drugi ne. Dakle, niz stvari koje smo čuli od Kolinde Grabar-Kitarović, kojima smo se istinski razveselili, najbolje pokazuje što su nam radili ovih 15 godina. Kad smo spominjali Radmanovu televiziju, vidio sam zapravo jedan zanimljiv detalj. Vučić, kojeg evo, nismo htjeli ni pokazati, ni spomenuti u prilogu, je zamalo zakasnio jer je davao izjavu nekakoj tamo televiziji 2 minute prije početka inauguracije, ali kad se on pojavio, onda su svi ovi Tomići i ovi sa ovih portala, Babići i takvi, ko mali štenci, ono, ko pudlice su išle, mahali su onako repom, Vučiću, tu smo, pa su uzimali izjavu od njega, bili su razdragani, sretni, morali su se ići gazdi javiti. Ta fascinacija ovoga medijska, ja sam gledao sam iću sve televizije koje su pratile nacionalne inauguraciju, ta fascinacija Vučićem, ta činjenica da se u prvi plan stavlja detalj da je on došao i šta, on je došao i rekao je da poziva predsjednicu u Beograd. Dakle, ništa spektakularno on nije donesao. I oni razgovori koji su s njim vođeni ponovo su bili kreirani tako da on izađe kao pobjednik. On nama docira da je na popisu nestalih najviše Srba, ali pitanje nestalih nije jedino pitanje. Pitanje povrata vukovarskih ada. Tu nema reciprociteta, samo su oni nama ukrali ade. Ali ni jednog novinara da mu to kaže u 100 jučerašnjih pitanja. Oni su se štekali, da. Ja bih dodao nešto utješno, nešto što se malko razlikuje od ovoga što je rekao kolega Dojmović, ali je drugi čovjek u kojem ću sada nešto reći, a to je Tomislav Nikolić. Ja ne znam jeste li zapazili, neki su naše novine prenijele dijelove njegova intervjua o beogradskoj politici u kojem on je rekao nešto što nijedan srbijanski poglavar nije rekao u gotovo posljednjih 100 godina, dakle od stvaranja prve Jugoslavije. A rekao je ovo. Veli, hrvatski političari trebaju nas prestati omalovažavati i ponižavati. To je prvi put, valjda da je neki srbijanski poglavar rekao, priznao da je u inferiornom položaju u odnosu na Hrvatsku, i to na kakvu Hrvatsku? Na Hrvatsku koju vode gotovo anacionalni ljevičari. I to je rekao čovjek koji je bio u ratu protiv Hrvatske na hrvatskom području. Što će reći, negdje u posvijesti, negdje se izlanu, i meni se čini da je koliko god oni glumili pobjednika i koliko god se oni opirali tome da snose posljedice rata, negdje oni u sebi osjećaju da su kao agresor na koljenima. I to bi Hrvatska trebala iskoristiti što više. Evo, da sad ne idemo u tu raspravu, kad govorite o tima nacionalnim tipovima, ali ipak evo vidimo, bivši predsjednik Josipović, nakon 5 godina čovjek je propjevao. Meni se čini po pomicanju usnama da je on iskoristio priliku da
ne da pjeva hrvatsku himnu, i kao da sam u pomicanju ustava prepoznao riječi iz himne Hej Slaveni. Nisam siguran, ali učinilo mi se tako. Ne? Gospodine Dujmoviću, a kako komentirate premijera Milanovića i ono njegovo onako malo nervozno, histerično aplaudiranje, što je njemu? Pa ja sam davnih dana rekao da mi se čini da bi, barem on može, obzirom da kraj njega sjedi ministar zdravstva, ovaj put i preko veze, mislim da ćemo naciju oprostiti, svaki mjesec dana išli na sistematski pregled, tako da nacija naprosto vidi kakvo je zdravstveno stanje, jer njegovo ponašanje počesto je potpuno neurastenično. Dakle, on jedan dan poručuje HDZ-u cijeloj oporbi ili mi ili oni. 7 dana nakon toga opovrgava to jer je shvatio da on se uopće ne može kontrolirati. On se samo može kontrolirati kad bi iz Beograda kažu ne pada nam na pamet pustiti Veljka Marića u Zagreb, u Hrvatsku na odsluženje kazne, ne pada nam na pamet povući zakon, e onda koljena klecaju. Kao i svim hrvatskim anacionalnim političarima, njemu Josipović, Vesni Pusić, čim se iz Beograda zagrmi, koljena klece, oni se povuku. Ali kad treba doći u Sabor, vrijeđat akademika Reinera i hrpu drugih ljudi, onda je Milanović, zato velim, sistematski jedan dobar svaki mjesec dana, bit će korisno i za naciju i za njega. A sad bi malo pojačao vaše mišljenje o Vučiću i vaše mišljenje o Vučiću. Čini mi se da je samo Slobodna Dalmacija objavila tekst o tome, kako Vučić, koji s jedne strane zauzima se za prijateljstvo s Hrvatskom, za ovo, za ono, postavlja, recimo, u Vojvodini na najviše dužnosti u svojoj stranci ratne zločince osuđene u Hrvatskoj. Je. Jedan ratni zločinac na 20 godina osuđen u Hrvatskoj, sad je postavljen za povjerenika, ne znam, Sombor, a na suđenju u Splitu, na kojem je on osuđen, svjedočio je pripadnik srpske vojske ili Martićev policajac. Ga je teretio i govorio o njegovim zločinima. Za razliku od Veljka Marića, gdje su beogradski odvjetnici pisali i molili za pomoć hrvatske vlasti, jer beogradski sud nije htio saslušati svjedoke koji bi potvrdili da on u vrijeme zločina za koji je osuđen na 12 godina zatvora uopće nije bio na mjestu događaja, niti je pripadao bataljunu koji je tu operirao. Mislim, to je nešto nevjerojatno. Strašno. Dajte mi komentirajte jednu drugu stvar. Evo, vidjeli smo tamo, pred kraj, onako je došao, još je bilo par praznih stolica, vidio sam Budimira Lončara koji je sjeo, nitko se s njime nije htio rukovati, niti ga pozdraviti do trenutka dok nije došao predsjednik Hrvatskog novinarskog društva, takozvanog Hrvatskog novinarskog društva, Zdenko Duka. E onda on se s njim naravno izgrlio, izljubio, sjeo kraj njega, došao je i Goran Radman, on se s njim također srdačno pozdravio. To su jedine osobe koje su se pozdravile sa Budimirom Lončarom, barem koliko sam ja vidio. Evo, hoćete vi, Dujmoviću, to komentirati? Naprosto ste tamo mogli vidjeti da postoje ljudi koji su tamo nerado došli u emocionalnom smislu riječi, postoje ljudi koji su tamo na silu došli, postoje ljudi koji ni na koji način nisu pokazali. Goran Radman je tamo došao, ali njegova televizija je pratila to na način koji je bio u najmanju ruku negostoljubiv. Poruka je bila, ne dolazite predsjednice, a ne dobronamjerno gostoljubivo medijsko praćenje svega toga. Dakle, postoje ljudi kojima tamo uistinu nije bilo mjesto. Vi ste na onoj inauguraciji mogli točno vidjeti, naravno, jedno je diplomatska elita stranih zemalja, oni su dobrodošli gosti koji su tamo došli pogledati inauguraciju. Drugo je svita ljudi koji nisu željeli tu pobjedu, i naravno ljudi koji su je željeli, i treće je bio narod koji ste u jednoj savršenoj scenografiji kao u kazališnoj predstavi imali svako malo huk naroda koji viče Hrvatska, i vi zapravo čujete narod koji pjeva Zovi samo zovi, narod koji viče Hrvatska, koji voli svoju predsjednicu, koji voli tu domovinu, i imate elitu koja je indiferentna
u najmanju ruku indiferentna. Ne samo da nije glasala za nju, nego čini sve što god može od prve sekunde da ne dođe na Pantovčak, da joj se spočitavaju greške koje ne postoje i tako dalje i tako dalje. Čak su je izbornu pobjedu pokušali sporiti. Mislim da je sve bilo jučer vidljivo i sve se moglo čuti tamo i narod pošteni i čestit narod koji je presretan da je napokon dobio predsjednicu na koju može biti ponosan, koja se ne srami tom narodu reći Hrvati i Hrvatice ja vas volim. Nakon 15 godina i vidjeli ste elitu koja radi i koja će nastaviti raditi pod Milanovićevom egidom ili mi ili oni i dalje i protiv nje i protiv toga da se bilo šta realno probini. Tu ne treba imati nikakvih iluzija. Onaj koji izgovori rečenicu ili mi ili oni ne može više oprat, od njega se ne možete očekivati ništa normalno i ništa dobro. Kao što smo i vidjeli. Gospodine Ivkošiću, dajte sad vi nama objasnite našim gledateljima zašto su se oni toliko šokirali gospođom Grabar-Kitarović? Zašto su se šokirali tim briljantnim HDZ-ovim potezom da je zajedno sa svojim koalicijskim partnerima kandidira? Pa, oni neće doći sebi još 30 godina od tog šoka. Zašto? Ima 25 godina. Oni, sve što je desno, uglavnom HDZ, vrijeđaju, optužuju da je riječ o zatucanoj stranci, zatucanim ljudima, kamenjarima, četvrtastim glavama, patrijarhalcima, retrogradnim tipovima, fizički ih opisuju i tako dalje i tako dalje. I onda iz tog strašnog milja konzervativnog, kamenjarskog, prljavog, pojavi se jedna dama kojoj niko na ljevici nije ravan, koja je fizički zgodna, koja je silno obrazovana, koja zna svjetske jezike i koja u sebi ima jedan nevjerojatan spoj gospoštine i pučkog podrijetla. To oni nikada neće njoj oprostiti. Mislim, što je ona porekla doslovce svako njihovo kvalificiranje. Mogli bismo sada govoriti, recimo, oni su Tuđmana optuživali da oko sebe okuplja ovoga, onoga. Meni neki dan, Josip Kregar, građanska akcija. Ne znam, jesam li smio spomenuti ime, ne? Malo smo pričali poslije jedne emisije, on i ja imamo malo toga političkog i zajedničkog, ali ima čovjek negdje u sebi neko poštenje. On meni veli, moj dragi gospodine, da vi znate na koji način Milanović okuplja oko sebe ljude, koji kadar nestručan, primitivan, grabežljiv skuplja i dovodi. A sjećate se kako su Tuđmana optuživali da se okružuje polusvijetom ovim onim. A kad danas odvrtite film i vidite s kim je Tuđman surađivao, onda ćete vidjeti da je to bila elita, hrvatska znanstvena elita, obrazovani ljudi, doktori znanosti, sveučilišni profesori i možda najbolje što smo u tim godinama u Hrvatskoj od pameti uopće imali. Gospodine Dumović. To su te dvije komplementarne. Na isti način kao što ih je kao što bi Tuđmanu trebali priznati da je imao oko sebe okupljene pametne ljude, a to nikada neće učiniti, oni nikada neće moći progutati činjenicu da se ovakva žena pojavila i da je pobjedila i onda još polaže prisegu pred drugom ženom. Da, onda u toj patrijarhalnoj Hrvatskoj u kojoj žena iza muškarca navodno treba ići 10 metara kao vrdolja koje seri prosjeci sinovi, predsjednica države polaže prisegu pred predsjednicom Ustavnog suda. Dvije žene. Dakle, u najodsudnijem trenutku, tako reći. Pa, ja bih samo jednu rečenicu, ja mislim, Siđe Milanovića, da ne treba trošiti riječi više o toj vladi. U jednom danu, 5 puta su promijenili mišljenja o zakonu koji su stavili u proceduru. Pa to nije više ni kazalište, to više nije. 5 puta, vi najprije dignete ruku i velite da ste za taj prijedlog. Onda, 2 sata kasnije, velite, ne, mi smo zapravo za ovaj drugi prijedlog. Treći put, pa to je nevjerojatno. Valjda ga je malo zvala gospođa Pusić, malo Ratko Čačić, pa su
mijenjali mišljenje. Pa koja je to razina? To je isto treća razredna, četvrorazredna. Ali dajte mi komentirajte jednu potencijalnu opasnost. Danas sam čitao neke komentare po nekim lijevim portalima, pa ta lijeva smetala pišu, hvale govor, a onda kritiziraju druge stvari. Recimo, jedan portal u vlasništvu jedne dvojbene kompanije koja ima puno sudskih tužbi, ali je i korumpirala pravosuđe, pa onda to će biti tema neke sljedećih emisija, da sad ne idem u detalje, ali uglavnom oni pišu na jedan zanimljiv način. Prijeti li zapravo možda gospođi Grabar-Kitarović sindrom Sanader? Da sad, kada ju je hrvatski narod izabrao, kada su ljudi sretni radi toga, kao što su bili sretni možda manje, ali ipak na početku sa Sanaderom, ne zato što je došao Sanader, nego zato jer su makli Račana, može li joj sad onak se dogoditi da joj se približe Pupovci, Butkovići i takvi neki likovi? Pa da je onda oni okruže i da opet da se dogodi ono što se već puno puta dogodilo, da se izigra narod. Pa ja nekako nemam ovoga tih... Oni to pokušavaju. Da, nemam ti strahova. Nema nikakve dvojbe da se njoj probati približiti sav mogući polusvijet i medijski, i politički, i financijski. Nema nikakve sumnje da će ona biti pod velikim pritiscima tog svijeta koji je vladajući svijet u Hrvatskoj. To je vladajuća oligarhija, ne ova druga. Prema tome, mi ćemo vidjeti kako će se ona s tim nositi. Za sad nema ni jedne naznake da bi ona mogla popustiti. Danas smo čuli da je imenovala novog glasnogovornika. Meni se čini da je to jedna nova svježina, da je to prava Kolinda, da tako kažem, u smislu poteza koje će povlačiti. Ona je sama rekla jednu poštenu i čestitu rečenicu, koja se inače u ovakvim ponosnim trenucima rijetko govori, ali meni je drago da je izgovorila. Ko radi, taj griješi. Možda ću i griješiti, ali ću priznati greške. Dakle, ona ne misli da je božanstvo. Ivo Sanader je mislio da je on drugo ime za Isusa Krista. Prema tome, vi ne vidite kod njega, ste to vidjeli od prvog dana, niti tu aroganciju koju je imao, niti tu nadmenost, niti tu visinu. Ona je naprosto po mom mišljenju neka druga osoba, ne samo zato jer nije lopov, nego naprosto zato što je njezin, po meni, intelektualni habitus drugačiji od Sanaderovog. Mislim da je kod Sanadera negdje u primozgu stajala još neki atavistički poluprimitivizam ili barem loša malograđanština. Kod Kolinde Grabar-Kitarović to ne vidim ni u kom segmentu. U tom smislu očekujem da će biti čvrsta. Ako je bila do sad čvrsta kad je pobjeđivala, kad je bilo zapravo najteže, nema nikakvog razloga vjerovati da će posustati. Osim toga, vjerojatno mnogi ljudi koji se vole približiti vlasti to neće učiniti kod Kolinde Grabar-Kitarović iz jednostavnog razloga što ona nema izvršnu vlast. Meni je jedan visoko rangirani čovjek u jednom javnom poduzeću rekao, dragi moj, nisu direktori Hrvatskih šuma, Hrvatskih voda, HEP-a i tako dalje, ti ljudi koji su tada bili, nego je svuda direktor Ivo Sanader. On je bio svuda direktor gdje se okretala golema lova u nabavama, u bilo kakvim drugim poslovima. I oni su se mrijestili oko njega zbog novaca. A osim toga, ja baš se ne bi složio s tim da je jučerašnji govor Kolinde Grabar-Kitarović bio drukčiji od onoga što je ona govorila u predizbornoj kampanji. Nego ga ovi tako tumače. Nego ga ovi tako tumače. Ona je i u predizbornoj kampanji uvijek, recimo kad je bila riječ o pobačaju, ona je znala reći kao katolkinja, ja sam protiv pobačaja, ali treba čuti i druga mišljenja. Mišljenje žena, mišljenje ovih, mišljenje oni. Čak je... I kad je riječ bila o Titu, kojega ja smatram velikim, jednim od najvećih ratnih zločinaca 20. stoljeća, i tu je relativizirala iz sasvim razumljivih razloga. Ona je rekla, Tito je bio komunistički diktator, ali drugčiji odnos prema Titu imaju i strani, nego Hercegovci i tako dalje. Rekla je još jednu zanimljivu stvar koja je bila na naslovnicama neko vrijeme. Spominjala je kemijsku kastraciju pedofila. I sad, ja znam da sam sad to onako bubnuo malo šokantno, ali nisam to rekao bez veze, jer jedna druga vijest ostala je u sjeni jučerašnje inauguracije, a inače mislim da se iz nekih drugih razloga namjerno zataškava. Sad ćemo na ekranu vidjeti zapravo pedofila Matiju Siloboda,
člana i aktivistu SDP-a iz Siska. Policija je za njim zapravo tražila je, prvo je bio onako neprepoznatljiv, evo molim režiju da pusti, pa su se onda javili građani, vidite na ovu sliku, i odjedanput evo slike. Evo pedofila iz Siska u društvu premijera Zorana Milanovića, gradonačelnice Siska Kristine Ikić-Baniček. Ovo su objavile neke dnevne novine, mislim da je riječ o 24 sata. Objavio sam ja na svojoj Facebook stranici još prije njih. Uglavnom, pedofila Matiju Siloboda, SDP-ovca iz Siska, grli Zoran Milanović. Ko će komentirati? To je trajan odnos, ima 25 godina. Ovdje prevladavaju ljevičarski mediji cijelo vrijeme, samostalne Hrvatske. Oni su u većini, oni čine 90%, zauzimaju 90% medijskog prostora. Ali, i kad god neku nepodopštinu učini ljevičara, oni ga ili kriju, ili ne spominju da je SDP-ovac, ili prešućuju tu nepodopštinu itd. Da je ovaj iz HDZ-a, pa Brisel bi odjekivao. Zamislite naslovnice onda Indeksa, recimo. Ili zamislite da je riječ o nekom svećeniku, katoličkom svećeniku. Da, da. Jel bi to vrištale bilo... Vrištali bi. A sad oni to zataškavaju. Ali nećemo mi zataškati, mi ćemo raditi emisiju o tome. Rečko se koji, kad ste to spomenuli, osim Ivice Šole, rijetko se ko usuđuje napisati da više pedofilije ima u protestantskom i židovskom vjerskom miljeu, odnosno klerika, odnosno svećeničkom miljeu, nego katoličkom. Sad govorimo o SDP-ovom miljeu, ovo nije prvi slučaj. Čini mi se 2008. godine je bio onaj slučaj s onim Milivojem Ercegom, pedofilom iz Milanovićevog Sinja, koji je napasao jednog dječaka. Ovaj pedofil je napasao djevojčicu od 9 godina. Dakle, to sad već možemo reći o više slučajeva u SDP-u dokazane pedofilije. Je li to ozbiljan problem zapravo? A pazite sad ovo. Sad ćemo vidjeti na ekranu šta je taj pedofil 11. siječnja, kad je pobjedila gospođa Kolinda Krabar-Kitarović, napisao o njoj. Evo da vidimo što SDP-ovac pedofil piše, pazite vi ove pismenosti, kaže: fuj, sad tek Hrvatska ode u propast sa HDZ-om i glupim ljudima što su izabrali, nije im bilo dosad dok su prije HED upropastio Hrvatsku i fuj gamad jedna. Pet ljudi, kao što vidimo na ekranu, se to svidilo. Ne znam, hoćemo komentirati to što on misli o gospođi predsjednici ili ovu iznimnu pismenost čovjeka iz zagrljaja premijera Milanovića. To je ispod svake razine, to je dno dna u svakom smislu riječi. Osim toga, to je najodvratniji oblik tolerancije prema pedofiliji. Međutim, što možeš očekivati od stranke ili od koalicije koja podržava na izborima, recimo u Vukovaru, čovjeka kojemu se upravo sudi zbog korupcije. Najnoviji primjer u Dubrovniku, jednu kaznu već ima, a druga mu se optužba priprema, Vlahušić, podržava ga cijela koalicija. A ovo, Galini Vanić, moramo na reklame. Ajmo na reklame. Zamislite novi pogled, pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01 56 25 450. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana, Karlovačka tiskara, d.d.
1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Evo nas natrag u studiju Bujice. Gosti Bujice su gospoda Milan Ivkošić i Tihomir Dujmović, a na telefonskoj liniji u Zagrebu imamo bivšeg ministra vanjskih poslova, doktora Matu Granića. Doktore Graniću, dobra vam večer u Bujici. Dobro večer vama, vašim gostima i svim vašim gledateljima. Evo, jučer ste bili na onoj uistinu lijepoj inauguraciji naše predsjednice. Neki mediji govore o nekim usporedbama između gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i pokojnog prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, pa sam vas eto htio pitati ima li tu i kakvih sličnosti ima? Ima, svakako. Ja sam ponosan i sretan bio govorom naše predsjednice. To je bio kristalno jasan govor o domovinskom ratu, o braniteljima i o ulozi prvog hrvatskog predsjednika koji je najzaslužniji za stvaranje moderne hrvatske države. Vrlo jasan vrijednosni sustav, tradicija, vjera, kultura, obitelj. Vrlo jasna vanjska politika, sigurnosna politika, obrambena politika. Jednako tako odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini i kako treba pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Isto tako identificirala je sve ključne probleme danas u državi koji postoje i ono što je isto tako paralela, to je kao što je predsjednik Tuđman najavio i bitno utjecao na to da dođe do pomirbe. Naravno da je svi nisu prihvatili, ali to je jedna od velikih stvari predsjednika za vrijeme rata, da je sa tom promirbom sigurno pomogao da dođe do pobjede u domovinskom ratu. Gospodine Graniću, neki kažu, upravo neki koji su kritizirali gospođu Grabar-Kitarović, svojedobno su kritizirali na sličan način gospodina Tuđmana. Dobro, njega su recimo optuživali da je autokrat. Što vi možete reći o tome? Ja mogu samo jedno kazati, da predsjednik Tuđman je sve bio, a samo ne autokrat. On je imao takvu ljudsku dimenziju. Ja imam za to puno dokaza. Onih što sam bio sam svjedok, da je bio čovjek koji je imao veliku ljudsku širinu. Bio sam prisutan kad je premijer Valentić, nije se nešto slagao s predsjednikom, otišao je, zalupio vrata, predsjednik je to prihvatio, bio je tužan što se je to dogodilo, ali već sutra je riješio problem i shvatio je problem i bio je veliki čovjek. Bio sam prisutan kad je premijer Franjo Gregorić za vrijeme rata jednom zalupio telefon i spustio slušalicu i nakon što je od nas, članova užeg kabineta, dobio savjet da nazove odmah predsjednika i da se ispriča i to on napravio. Predsjednik je rekao da nije ni primijetio to. Bio je velik. Bio sam svjedok, odnosno meni je došao sa prijedlogom
da kad je napustio Manolić i Mesić HDZ, da ponudi Stipi Mesiću da bude veleposlanik u Parizu i da 5-6 mjeseci usavršava francuski kod veleposlanika Janka Vranicijanija Dobrinovića u Brislu, i da jednostavno i taj problem ljudski riješi. Ok, gospodine Graniću, kakva će biti... Masu da. Toga... Kakva će biti gospođa Kolinda Grabar-Kitarović? Nemamo puno vremena, evo, ako možete ukratko odgovoriti. Ukratko, ja vjerujem da će biti odlučna i velika predsjednica koja jasno prepoznaje probleme Hrvatske i koja ima jasne ciljeve i koja, ono što je na kraju rekla, ona će sigurno znati štititi nacionalne interese i osoba koja ima odlične kontakte sa svijetom. Gospodine Graniću, hvala vam lijepa. Imate otvoren poziv u Bujicu, pa ćemo malo šire razgovarati o svemu. Hvala vam lijepa na javljanju. Hvala lijepa još jedan put. Evo, možda da ne komentiramo sad ovo, nego da komentiramo jednu drugu situaciju koju ne smijemo zaboraviti. Skupina novinara Hrvatske radiotelevizije najavila je peticiju zbog sramotnog izvještavanja s jučerašnje inauguracije upravo nacionalne televizijske kuće za koju svi mi plaćamo televizijsku pretplatu. Danas se javio predsjednik novinarskog društva Zdenko Duka, koji je rekao da se gospođi Elizabeti Goan, koja je vodila, to sve skupa podmeće. Gospodine Dujmoviću, jeste imali prilike kasnije, ja sam gledao na snimalici kasnije na Max TV-u, cijelu inauguraciju. Evo, kako ste vi to vidjeli? Pa ja mislim da je to skandal na skandalima. Da se to bilo gdje drugdje dogodilo, da se to dogodilo recimo na ORF-u, da se to dogodilo na BBC-u, ja mislim da bi iste sekunde odletila ne samo ona, nego cijela ekipa koja je radila taj prijenos, jer ovo o čemu je govorio ovoga redatelj cijele ovoga inauguracije, Krešo Dolenčić, treba zapamtiti. Oni su imali ne samo jednu generalnu probu, po mojim informacijama tri generalne probe u kojima je ključni trenutak kad predsjednica ljubi zastavu. Dakle, na HTV je nužno pozvati na odgovornost onoga ko je sabotirao tu scenu. Dakle, taj segment inauguracije nakon davanja prisege cijeli je koncentriran na trenutak kad, i to se uvježbavalo. Dakle, obrazloženje da su neki topovi ovoga, da je kadar otišao na topove zato jer evo tako kako je to spontano ispalo. Kako pa, mislim, nevjerojatno. Da. Dakle, to je apsolutno svjesna sabotaža. Još je gora činjenica da je danas vrh televizije, po informaciji koje ja imam, rekao da je pohvalio praćenje tehničko, ali i programsko. Ona je cijele, ironično. Evo da vidimo. Cijele inauguracije. Ja se sad, zapravo sam dužan obavijestiti roditelje koji imaju djecu mlađu od 16 godina, da pokriju oči djeci da ne gledaju sljedeće scene, ali mi ćemo evo pričati o tim gafovima i vidjet ćemo zapravo jednu gospođu koja je vodila to sve skupa na Hrvatskoj televiziji, režija će to sada i pustiti. Upozorenje smo izgovorili, ovo je gospođa Elizabeta Goan, ona je jučer to sve skupa vodila. Rugati se predsjednici na dan inauguracije, gospodine Ivkošiću, je li primjereno rugati se? Ma nije primjereno ni na dan inauguracije, niti na bilo koji drugi dan. Ali Elizabeta Goan ima sve razloge da ne podnosi Kolindu Grabar-Kitarović. E sad, što ja mislim po svim tim razlozima, ne smijem čak ni izgovoriti. Ali ja mislim da Goran Radman, kojeg je Ivo Josipović doveo i postavio na mjesto glavnog direktora televizije, i cijeli vrh televizije misle da je još predizborna kampanja, da je Ivo Josipović još predsjednik i zapravo oni se udvaraju Ivi Josipoviću koji, hvala Bogu, u četvrtak odlazi. Negdje sam pročitao jednu rečenicu na nekom portalu, ne sjećam se više kojem, da je, i to objašnjava sve, da je Kolinda
da je Elizabeta Gojan i određena da vodi praćenje inauguracije upravo zato da ponizi Kolindu Grabar-Kitarović i da pokaže svu nekulturu, sve. Ma znate šta, malo prije smo govorili kako Kolinda Grabar-Kitarović iz jednog miljea koji je toliko žigosan izrasta kao veličina ženska, obrazovna i tako dalje i tako dalje. Mi malo kad se pitamo ko su ljevičari koji na ovaj način napadaju. Pa to su potomci šumskih ljudi, šumskih partizana, najgorih divljaka koje je Evropa uopće imala. E, i kad znate to, onda vam je jasna ova Elizabeta Gojan. Ja ne mislim da je tu problem samo Elizabeti Gojan. Postoji urednik informativnog programa, postoji urednik televizije, postoji direktor televizije, postoje ljudi. Dakle, danas je vodstvo televizijske kuće podržalo upravo to što i kako tako je radila način. Ona. Prema tome, tu se radi o puno višim razinama ili višoj razini podvale. Mi smo imali sat vremena prije inauguracije okrugli stol na HTV-u koji se bavio negativnim aspektima žene koja za dva sata postaje predsjednica države. To je nezamislivo sa Stipom Mesićem i Ivojom Josipovićem. Oni bi prije doveli haubicu i raznesli zgradu nego li dopustili da se, oni ne dopuštaju danas da se govori o Ivi Josipoviću kritički, a kamo li onda? Prema tome, ta paralelna mjerila traže reakciju programskog vijeća HTV-a. Pa oni bi se sastali još po noći. Evo neke od, ovako, ja ću sad reći nekoliko izraza i onda ću reći ono što je čak ljudski najgore što je napravila Elizabeta Gojan. Kaže, europska predspada u balkanskom ruhu. Pa onda kaže, kad su prikazivali one momke u povijesnim odorama... Alfa ženka koja vozi traktor. Rekli su otprilike kamena lica, ono što ste vi rekli, kamene glave. Izrugivala se, govorila je s ironijom. Ali ono što je kao žena ženi napravila, što je sigurno najgore, u trenutku kad je gospođa predsjednica ušla u spinjaču, suprug joj je, s obzirom da su došli pješice, sugerirao da si malo očisti cipele. Ona je onako ljubazno, damski zamolila kamermana, molim vas, možete li na minutu isključiti kameru. HTV je dao kadar od ozgora, međutim čulo se na mikrofon koji je imala naravno Elizabeta Gojan kako kaže vrati kadar, vrati kadar. I oni su snimali onda predsjednicu u jednoj situaciji kad čisti cipele, samo da bi je ponizila. Evo, dajte mi to. Jasno je, Elizabeta Gojan je po svim svojim osobinama posljednja osoba u jugoistočnoj Europi koja se može nekome izrugivati. Ma HTV se pokazao sada kao otvoreni neprijatelj novo izabrane hrvatske predsjednice, to treba jasno i glasno reći. Ovo je naznaka daljnih neprijateljstava, nema nikakve dvojbe da će oni nju pratiti. Ja čak mislim da nije loše ovo što se dogodilo. Da znamo s kim imamo se osnovu. Da, ali da je vodstvo televizije danas drugačije reagiralo, a ne podržalo upravo na ovaj način, na najsramotniji. Zašto dobro? Mislim da je i to dobro. S kim se ima posao. Mislim da je i to dobro, jer neka buduća vlast ima, s ovim je dobila još jedan od cijelog niza alibija da ukloni te ljude s javne televizije. Kao što je sugerirao Dujomir Marasović. E, da ukloni te ljude, on je rekao da ih pomete. Šteta metle. I ja se uzdam u Boga da će se to dogoditi možda već ove godine. Ja sam vidio tamo Gorana Radmana, gospodine Dujmoviću, kada su se ljudi dizali i aplaudirali. Jeste blizu sjedili. Blizu, da. Tri stolice iza njega, kada su se ljudi dizali, aplaudirali predsjednici koja je dolazila i uzvikivali Hrvatska, Hrvatska, on je sjedio, nije ni aplaudirao, niti se je digao. Komentar. Svaki komentar je slušao. Biografija Gorana Radmana je komentar sam za sebe i on govori više od svega drugoga. Dakle, problem je u tome što Hrvatsku
Hrvatsku danas i hrvatske ključne institucije vode ljudi koji u najmanju ruku su emocionalno indiferentni prema Hrvatskoj, u rasponu od ne volim ih, ne volim ju, izrazito je ne volim do potpuno sam indiferentan. Vi ne možete voditi državu koju ne volite. To je kao da hrvatskim nacionalistima date da vode Jugoslaviju. I oni se ponašaju to što po onim uzusima. Njima je regija i otac i majka. I zato svaki drugi kadar jučer je bio o Vučiću. Šta je Vučić rekao? Gdje je zapalio svijeću? Ali kad je bio u crkvi? Kod nas uopće nije bio. No dobro, jedno drugo pitanje koje možda da komentiramo i neke druge situacije. Razgovarao sam danas sa jednim prijateljem koji dobro poznaje američki politički sustav i tamošnje ponašanje i novinara i Bijele kuće i svega ostalog. Kada netko u Americi na jedan neprimjeren način komentira nešto u Bijeloj kući, nekog dužnosnika, predsjednika ili kada se izruguje, taj u 5 godina mandata više nikada nema pristup Bijeloj kući. Može li zapravo i protokol predsjednice za ubuduće učiti iz ovih situacija, pa da se onda zna, čuj, Tomiću, ti si pisao tako i tako, piši ti i dalje svoje redakcije, ali ne možeš doći na trg, ne možeš tamo se smijati ljudima u facu i onda posprdno pisati. Gledajte, nije problem u tome da oni kritiziraju. Oni naravno imaju legitimno pravo kritizirati i misliti da je Ivo Josipović bolji predsjednik od Kolinde Grabar-Kitarović. Ovdje se radi o eklatantnom vrijeđanju, najelementarnije. Ovo nije čak ni onaj Račanovski govor mržnje. Ovo je eklatantno vrijeđanje osobe, naroda, nacije, ismijavanje. Sad ću vas pitati, stoji li iza toga možda ipak Zoran Milanović koji je u kampanji, jer vidjeli smo ga kako se došaptavao cijelo vrijeme sa Stipom Mesićem, sad su oni u velikom novom prijateljstvu, a moje informacije kažu da je recimo održao jedan zanimljivi ručak koji je bio u kasnim popodnevnim satima, ali se tada budi, sa vlasnikom portala Index, pa je s njime popio malo vina i dogovorio se, ti ćeš dobivati materijale od policijskog USKOK-a, ti ćeš dobivati sve što ti treba protiv Linića, protiv Josipovića čak, a naročito protiv Karamarka ili recimo Kolinde Grabar-Kitarović, ti ćeš biti moja pudlica, a ja za uzvrat tebe neću ganjati radi poreza. Taj model smo već vidjeli kod Davora Butkovića, koji je i po pisanju i fizički sličan Matiji Babiću. Ja nemam te informacije, ne mogu govoriti, ali je evidentno da ulazimo u predizborno vrijeme i da se Hrvatska državna televizija, Hrvatska javna televizija čvrsto stala na jednu stranu i o tome treba voditi računa. Postoji saborski odbor za medije koji o tome nešto treba reći, postoji programsko vijeće, postoji novinarsko društvo. Mislim da je ovo ključni trenutak da se osnuje paralelno novinarsko društvo, jer je evidentno da je to navijačka udruga navijača jugonostalgičara. To nema više nikakve veze sa novinarskim društvom u onom smislu riječi u kojem bi to društvo trebalo funkcionirati. Mislim da ste kolega Dujmoviću malo uvrijedili Račana, jer Račan je bio koliko toliko u ljudi SDP. Sjetite se kako se Račan posljednju godinu svoje vlasti ponašao. Da, ja se sjećam kako se prvu godinu ponašao. Dobro, u redu, ali zadnju godinu očekujući da će vjerojatno izgubiti izbore, pa usporedite to sa današnjim ponašanjem, pa ćete vidjeti da je to velika razlika. Moramo čekati tu evoluciju njihovu. Pogledajte u zadnjoj godini kako su ovi smanjili. Nema kod njih evolucije. Oni se vraćaju natrag. Ali ima pedofilije. Ima pedofilije. O tome će, hvala lijepa gospoda gostovanju u Bujici, hvala vam. I vama gospodine Dujmoviću i vama gospodine Ivkošiću, o toj pedofiliji u SDP-u radit ćemo jednu posebnu emisiju, jer primjera ima, vidjeli ste, danas smo čuli dva, navodno ih ima još, pozivam gledatelje da mi jave te primjere, a mi ćemo poput britanskih tabloida objavljivati javno imena pedofila, bez obzira na to iz koje stranke dolaze. Još ću sad u znak zahvale dragom Tihomiru koji je došao u Bujicu, malo ispromovirati njegovu knjigu Hrvatska u raljama djece komunizma. Možete je nabaviti na broj mobitela 099-3996-011. Možete posjećivati i njegove promocije. Isto tako ću na kraju današnje Bujice najaviti da jedan od naših ponajboljih glazbenika Miroslav Škoro sutra starta sa velikim glazbeno-scenskim spektaklom koji traje 3 dana. Napunio je Lisinski utorak i srijedu, napunio je u četvrtak, za četvrtak je ostalo još nešto malo karata
pa možete to kupiti na blagajni Lisinskog, da gledatelji. I još dvije informacije. Danas je, jučer na dan inauguracije Kolinde Grabar-Kitarović, bio je 120. dan prosvjeda hrvatskih branitelja u Savskoj. Nažalost, u tih 120 dana prosvjeda 5 hrvatskih branitelja iz Savske je preminulo. Najnovije jučer Rade Prskalo sa Širokog Brijega, koji je živio u Splitu. Pogreb hrvatskog viteza Rade Prskala biti će sutra u 16 sati u našem hrvatskom Širokom Brijegu. Na kraju evo emisije moram se još i pohvaliti. Drago mi je što me napadaju lijeva smetala na nekim potalčićima. Zahvaljujući njima, danas sam ušao u pregovore oko toga da 11. po redu televizija u Hrvatskoj preuzme Bujicu. Tako da nećemo više ići na 10, nego 11 televizija, a vi me samo napadajte, pa će možda biti 12, 13 i tako dalje. Hrvatice i Hrvati, doviđenja, vidimo se u srijedu.